Duhovna obnova za župne animatore i studente grada Splita održana je na otoku Čiovu protekli vikend 8. i 9. studenog pod motom Od Svetog križa do Gospod prizidnica, a vodio ju je povjerenik za mlade Splitsko-makarske nadbiskupije don Mihael Prović. Pogledajmo kako je bilo. Duhovna obnova koju su pjevanjem animirali mladi iz zbora Mihovil s Kamena u Splitu održana je u dva dijela. Prvi se odvio u petak, a bio je namijenjen svim župnim animatorima, a drugi u subotu kad su im se pridružili i studenti grada. Organizator je bio Ured za pastoral mladih Splitsko-makarske nadbiskupije. Tako smo prvi dan bili u svetištu Svetog križa, u crkvi Svetog križa na Čiovu, gdje smo u molitvi pokušali meditirati o težini svog životnog križa, upravo po tom jednom križu koji je čudotvoran i nalazi se u crkvi Svetog križa, kada je u 16. stoljeću zapravo taj križ prokrvario, pa nam je to bilo na jedan način poticaj, motivacija da dođemo vidjeti taj križ i da možda u jednoj večeri uz klanjanje, svetu misu, meditaciju razmišljamo i o svom životnom križu. Mladima je o povijesti župe kao i o križu pričao gospodin Pavlinović. Križ je poseban po tome što je više puta kroz povijest na očigled puka krvario niz oba obraza Kristova, te je poznat kao čudotvoran jer su mnoga ozdravljenja dogodila se po njemu. Crkva je u dva navrata u 18. i 19. stoljeću potpuno izgorila u požaru, pri čemu je samo križ ostao netaknut. Drugi dan mladi su satima hodočastili Gospi od prizidnice. Danas smo ovdje u crkvi Gospe od prizidnice, gdje smo jutros iz crkve Svetog križa hodočastili, znači pješke išli neka 3 sata ovdje do svetišta Gospe od prizidnice, gdje smo slavili svetu misu i na neki način molili se Gospi da nam ona bude zagovornica kod svog sina i kod našeg nebeskog Oca. Tako da danas smo ovdje proveli ovaj drugi dan i sa ovom svetom misom mi smo završili našu dvodnevnu duhovnu obnovu. Crkvica Gospe od prizidnice izgrađena je krajem 15. stoljeća. U njoj se nalazi slika djevice Marije s djetetom, za koju legenda kaže da je došla na otok morem. Sve detalje o tom svetištu mladima je ispričao don Jure Vrdoljak. Gospa od prizidnica je omiljeno mjesto ne samo vjernika otoka Čiovo i župe Slatine, nego cijeli ovaj krajolik Splita, Kaštela, Trogira je usko povezano stoljećima već sa Gospom od prizidnica. A početni zamah ovom dragom svetištu naše nadbiskupije dali su svećenici Pope Glagoljaši koji su negdje tamo u 16. stoljeću se sklonili pod bijegom od Turaka i tražili zapravo tu utočište. Tražili su komadić neba, komadić onog svetog prostora u kojem će moći komunicirati s Bogom i na taj način moliti za svoje prijatelje i svoje neprijatelje, posebno tražiti snagu neba za određene u ono doba i konkretne životne opasnosti kao što su bili Turci i kao što su bili veliki protivnici kršćanstva muslimani. Svećenik don Juraj Stojdražić je, kako kaže jedan natpis na pročelju crkve, 1560. sagradio crkvu tu posvećenu Blaženoj djevici Mariji. Kasnije, da bi se tu moglo živjeti, uz jednu veliku hridinu, uz jednu veliku stijenu, svećenici i drugi vjernici su priziđivali, činili su te prizide sa kamenjem i stvarali su tako prostorije koje su im prijeko potrebne u njihovom svakidašnjem životu. Don Jure je posvjedočio o važnosti svetišta za život vjernika danas. Ovo vrijeme u kojem mi živimo i vjernici koji žive u ovom vremenu prepoznaju to drago omiljelo svetište Gospe od prizidnica. Zašto ga prepoznajemo? Jer doći na Čiovo s južne strane, uz one litice, s južne strane Čiova, uz one prekrasne agave i dolje je more i ući u crkvu koja govori o tim stoljećima i vidjeti prekrasnu gospinu sliku iz 15. stoljeća, mislim da je veliki dar. Naši mladi su u ovom vremenu, u ovu jesen, kišnu i lijepu jesen, prepoznali taj komadić neba Gospine kuće i odredili su hodočastiti. Kako su mladi doživjeli susret s Gospom od prizidnica i što je za njih značila ova duhovna obnova, posvjedočili su oni sami. Duhovne vježbe
za mene znači svakako jedan iskorak u duhovnosti i smatram da su one temelj duhovnog života svakog mladog čovjeka, svakog vjernika. Zašto mladi ljudi danas imaju averziju na pomisao, na riječ duhovnih vježbi, na duhovni obnova? To je pitanje našeg društva. Zašto mladi ljudi koji su predani Bogu ne žele izgrađivati svoju duhovnost? Ja mogu iz svog iskustva posvjedočiti da je ono veliko obogaćenje i svakako da me kao osobu izgrađuju, jednu snažniju osobu spremnu na naše životne izazove, jer svoj život uvijek planiran uz Krista i jedino je to pravi istinski put. Ovom prilikom želim svim mladima preporučiti da prisustvuju ovakvim duhovnim obnovama, jer to je jedno veliko obogaćenje i svakako neprocjenjivi dar. Možemo reći da stvarno lijepo i ugodno provodimo, da baš jedno lijepo druženje sa mladima koji u biti dijele iste stavove i bave se istim što i mi. Ali isto tako imali smo i vremena malo i stati razmisliti u molitvi malo na samom. Evo i nadamo se da ćemo plodove ove duhovne obnove donijeti našem bendu i Župi. Ovo je jedno prekrasno iskustvo i mislim da bi to trebalo stvarno svake godine davati veliki značaj duhovnim obnovama, jer mislim da nas one nekako smjeruju, vode u onome pravcu koji je potreban za izgrađivanje duhovnog rasta unutar crkve, a tako i potiče sami glazbeni rast, animiranje ili vođenje već utakmica unutar liga i tako dalje. Mislim da je ovo jako dobra stvar i po mom vlastitom iskustvu najbolji način kako jednog mladog čovjeka privući u vjeru i čisto da malo dublje zaroni i da iziđe iz one tradicionalne zone, jer dolazimo iz različitih situacija, različitih obitelji, različitih navika, odgoja i nisu svi imali sreću da dobiju dar vjere odmah u početku. Neki su dobili sjeme vjere i nešto, ali potrebno je to izgrađivati i raditi dalje na tome i moje mišljenje je da je ovo najbolja prilika i najbolji način kako jedan mladi čovjek može uroniti u duhovnost, par nekakav početni staž. Što je za nas duhovna obnova? Prvo, dala nam je nekakvu snagu, sigurnost i mir i vjerojatno ćemo ponijeti dobre uspomene i moći ćemo širiti vjeru i sve zanimljive stvari koje smo čuli ovdje našim župljanima i drugim prijateljima. Duhovna obnova je za mene jedno predivno iskustvo u kojem možemo pronaći sami sebe onakvi kako smo zapravo, te se ujedno malo odmoriti i odmaknuti od svakodnevnih obaveza, briga i učenja. Evo, na kraju, znači, bilo nam je drago što smo sudjelovali na ovoj duhovnoj obnovi, bilo je jedno lijepo iskustvo i zapravo izvrstan način da zaključimo ovu godinu vjere. Duhovna obnova je zapravo jedan poseban, intiman susret s Isusom i obnova prijateljstva s njim. Išli smo na hodočašće od crkve Svetog križa sve do crkve ovdje Gospe od Prizidnica gdje smo imali misu. I to, mislim, posebno se dojmilo to hodočašće. Bilo prošlo u super ekipi i eto, nadam se da će iduće godine biti još više ovako dobri ljudi i eto, dođite i vi.